Ruke i pogledi sinoć su bili usmjereni prema Oliveru. Svaki dolazak u grad morski vuk iskoristi za posjet dragoj mu punici. Tu sam proveo dan mladosti, pa onda sam rado viđen gostovode i osjećao se kao domaći. A sluša puno? Pa ono, uvijek smo mi ono, u ljubavi i slozi jer ono, daleko smo dosta, pa nemamo se vremena svoditi. Nedavno je dobio još dvoje unučadi i to blizance. Prvi put u obitelj je stigla curica. Zna baba. Oni su zapeti ono, za ovu dicu malu, pa se dile tamo, ja ću uzeti malo i malo. Ma to su sve smišne stvari, ali su dica dobro. Ste mijenjali kad pelet? Jesam svoje dice. No problem? Ne, ali da je svaki dan bilo bi problem. To nije baš muški posao. U više od 45 godina glazbene karijere nastupao je svugdje, no susjedne Srbiju i Crnu Goru još ne planira posjetiti, iako su na njegov koncert u Dubrovnik stigla 3 autobusa fanova iz Crne Gore te nekoliko desetaka Beograđana. Ali, možete li Crna Gora? Isto ne. Ali evo, mi smo sad gore sreli dosta Crnogoraca i došli na vaš koncert. Super, to je dobro za obe države. Drago. Pa to je, oni vole te pisme, to je. Zato Oliver polako priprema pjesme za novi album. Skupljam neke pisme za CD, neki nekad nešto. Pisme su neke dobre koje sam dosta uspio sakupiti. Opet se glazba vrti oko moje glave i to je to. A do novog albuma i staro i mlado uživat će u vječnim hitovima hrvatske glazbene legende.